Dakle, kao što smo prije tjedan dana najavili, danas nas je ministar Horvat i ministar Marić upoznali sa troškom koji sa sobom nosi stečaj i troškom koji sa sobom nosi restrukturiranje Uljanika. Bila je vrlo otvorena rasprava u kojoj su iznesena razmišljanja svih članova vladajuće većine i rekli smo da ćemo još par dana prije nego što o tome se trebamo izjasniti s obzirom na rokove koje je postavio sud, donijeti odluku. Dakle, nismo donijeli konačnu odluku o tome hoće li se donijeti odluka o procesu restrukturiranja ili stečaja, već smo upoznati sa svim podacima i ostavili smo se još par dana da o tome... Pa proces restrukturiranja, to je ministar Horvat, on može više o tome reći, bilo bi negdje oko milijardu, nešto preko milijardu i 9 milijuna kuna, čini mi se, eura, a trošak stečaja oko 557 milijuna eura. Radi se o tome da se razmišlja što bi za hrvatsku brodogradnju značio stečaj Uljanika. Kakve bi sad se uvukao posljedice, nije samo ovdje pitanje troška tog procesa, ovdje se razmišlja i o daljnoj sudbini cjelokupnog procesa koji je naslonjen na brodogradnju. Tu nije samo pitanje zaposlenika, nije to samo pitanje brodogradnje, tu je pitanje i znanstvenih institucija, pitanje te djelatnosti uopće u Hrvatskoj, prema tome o tome je bilo riječi, zbog toga smo se uzeli time out od par dana kako bi mogli takvu odluku donijeti. Pa evo kratko u par rečenica, ako mogu samo i ja s aspekta svega onoga što smo u proteklih 3 tjedna u jednoj intenzivnoj komunikaciji sa odabranim strateškim partnerom i upravom ispregovarali i u ovom trenutku još uvijek u jednoj međufazi danas u obliku konkretnih brojaka stavili na stol u ovom trenutku većini koja podržava vladu. Dakle, nakon današnjeg sastanka nitko više ne može špekulirati o tome da li su na stolu brojke ili brojaka nema. To je bila danas ključna poruka gotovo pa svima, s time da smo se u analizama i kolega Marić i koji ja i timovi Ministarstva financija i gospodarstva složili ono oko one brojke, ja bih se usudio reći, fiksnog dijela troška ili stečaja i restrukturiranja. Razlika je u onom varijabilnom dijelu. Dakle, imputirati da u ovom trenutku neko zagovara brojke onih koji su u obliku ponude izašli pred javnost u zadnjih mjesec dana, mislim da nije korektno. Ja sam pred nekoliko dana rekao pratimo situaciju i provjerimo da li će se onu brojku koju smo mi pretpostavili na Ministarstvu gospodarstva zajedno sa kolegama iz financija više približavati ponudi kolege Debeljaka. Ili će se ta brojka ponude kolege Debeljaka više približiti onoj brojki koju smo mi izračunali u fiksnom i varijabilnom dijelu. Današnja brojka koja je na stolu, a nije konačna, više nije brojka od 1,486 milijuna eura, nego je brojka koja je konsenzusom u ovom trenutku usuglašena i sa upravom i sa strateškim partnerom, brojka od 1,009 milijuna. S time da mi u ovom trenutku još uvijek za iznos od 296 milijuna eura pregovaramo i vodimo, usudit ću se reći, jedan konstruktivni dijalog priznavanja onih troškova koji su u ponudi navedeni. Upravo zbog toga je time out od još nekoliko dana, ti će se razgovori nastaviti i da li će u konačnosti brojka koju ćemo uokviriti u program restrukturiranja biti 713, 800 ili 930 milijuna eura, to ćemo vidjeti kroz nekoliko dana. Ono što je sigurno i konsenzus i financija i gospodarstva, da u ovom trenutku fiksni iznos stečaja iznosi 557,5 milijuna eura. Ova razlika o kojoj govorimo, koja je i predmet razilaženja pojedinih dionika i današnjeg sastanka, se sve više i više smanjuje.
smanjuje. Kakva će razlika u konačnosti biti i kog će iznosa biti program restrukturiranja, ja sam siguran da ćemo u tim pregovorima i ovu brojku od 1,9 milijarde eura spustiti, ako ne na ovih 713, a onda sigurno vrlo blizu onoj brojki koju zagovaramo, a to je 930 milijuna eura. U onom trenutku kada će te brojke biti 100% verificirane, dakle svotno opterećenje plaćanja jamstava, koje je i obveza restrukturiranja, ali i obveza stečajnog postupka, o tome nitko ne dvoji i tu smo konsenzusom suglasni. To je 557,5 milijuna eura. Komentirati vaše zaključke u ovom trenutku nemojte me tjerati. Naši partneri ulaskom u vladu rekli su jedno, danas kada su izašli iz vlade možda više nisu takvog čvrstog stava. Dakle, podsjetit ću vas na još jednu činjenicu. Imputirati da smo u vjetar bacili 96 milijuna eura Rescue Aid-a je opet jedan trik i spin koji oni koji nisu poklonici kontinuiteta brodogradnje i u Puli i u Rijeci imputiraju, ali ono što je činjenica, investiravši tih 96 milijuna eura, mi smo u proteklih godinu dana za državni proračun spasili 126 milijuna jamstava koje bi došle ili došle na nas. Isto tako, ono što u ovom trenutku traje kao jedan vrlo intenzivni pregovarački postupak je cijena koštanja završetka Jan de Nulovog broda, za koji postoji u ovom trenutku opterećenje na državni proračun ukupno sa kamatama gotovo 130 milijuna eura. Investirati 18, 22 ili 30 milijuna eura da bi se taj pritisak na državni proračun anulirao, mislim da je i poduzetnički, a i politički opravdan. Nikada se o stečaju sa likvidacijom nije razgovaralo, dakle mi cijelo vrijeme razgovaramo bez obzira da li restrukturirali ili u stečaj donio Trgovački sud odluku da se ide u stečaj. Krilatica, odnosno deviza kojom se u ovom trenutku gotovo svi rukovodimo, dakle to je stečaj sa preustrojem. Dakle, kada bismo mi stvarno razgovarali fair i korektno, onda ste sigurno čuli, a čuli ste i niste zaboravili moju rečenicu od pred nekoliko dana, da trenutni dug dobavljačima u iznosu od gotovo 490 milijuna kuna u jednom pregovaračkom postupku ne treba biti 490, već onaj iznos koji će uspjeti uprava sa tim dobavljačima ispregovarati. Dakle, mi u ovom trenutku imamo želju i namjeru da kroz restrukturiranje završimo pet, odnosno šesti brod koji u ovom trenutku jesu u nekoj od faza gotovosti i to je po meni realno u sljedećih 5 godina. Dobro je pitanje, ako si ga postavljate, što sa brodogradilištima nakon 5 godina i izlaska i jednog i drugog škvera iz faze restrukturiranja.